Čitam jedan transparent. Ne boj se, nisi sam. Nitko od nas danas ovdje nije sam. Jer ovdje smo da mijenjamo Hrvatsku nabolje. I to možemo samo svi zajedno. Nudimo rijeke pravde. A što je Hrvatskoj potrebnije od pravde? Što je Hrvatskoj potrebnije od istine? Jer niti bez pravde, niti bez istine mi našu zemlju ne možemo učiniti onakvom kakva je potrebna svima nama. A to je bolja Hrvatska. To je Hrvatska u kojoj radnici žive sa normalnom plaćom. I kada mi kažemo da nudimo program koji će svim hrvatskim radnicima osigurati da se plaće povećaju, znate što oni odgovaraju? Nemate dosta zastava. Ajmo zastave da ih vidimo! Kada kažemo da hrvatski umirovljenici teško žive i da se mirovine u Hrvatskoj moraju povećati, njihov je odgovor: ne volite Hrvatsku. A vi mi recite, volite li našu domovinu? Jer ovo je i naša zemlja. Ovo je zemlja svih naših ljudi i ovdje smo za nju. I za nju se borimo. Kad kažemo da su stanovi u Hrvatskoj basnoslovno skupi i da si ih građani od svoje plaće ne mogu priuštiti, njihov odgovor je: a glasali ste protiv zakona o hrvatskom jeziku. Ma dajte molim vas, kojim jezikom ja sada govorim? Ovo je naša zemlja, ljudi. Ovo je naša domovina i mi ćemo ju učiniti boljom. Pred nama je velik posao, malo više od 3 tjedna. Ali otići ćemo u svaki grad, u svako mjesto, u svaki dio Lijepe naše, kako bi poručili da rijeke pravde! Dolaze! Rijeke pravde! Dolaze!